konačno došao trenutak da donesemo ispravnu odluku. Dala nalog za rušenje istočne tribine, tribine koja je zapravo nakon potresa neupotrebljiva. Njezina sanacija koštala bi previše. Mi ćemo kroz 10 dana također ići sa arhitektonskim natječajem koji će dati cjelovito rješenje za obnovu, mogu slobodno reći, za novi stadion. Nakon 20 i kusur godina dogodilo je se i ovo. Sinoć u HRT Dnevniku gostovala je trenutna gradonačelnica Zagreba i prepričala odluku koju su donijeli, a to je hitno rušenje istočne tribine stadiona Maksimir, koja je u kritičnom stanju od potresa, te prema njenim riječima koja je na ispitivanjima pred urušavanjem. A u idućih 10 dana raspisuje se natječaj za obnovu stadiona. Odmah je reagirao i poznati hrvatski arhitekt Oto Barić objavom na Facebooku. Hoće li on voditi obnovu te kako bi to trebalo izgledati, pogledajte u nastavku. Godinama se razvlači ta priča o stadionu, te više nitko nije ni vjerovao ni na spomen stadiona. No očito je donesena odluka o rušenju, te očito se kreće u izgradnju, odnosno obnovu stadiona. Jer stadion sigurno neće ostati na tri tribine, iako ni ona južna se ne može nazvati tribinom. Nakon čuda s Tottenhamom i Europskom ligom, Dinamovci su sigurno u ekstazi na ovu vijest. I zaobilazi se puno puta da ne bi na sebe natrbio, jer ja ne znam di gonim. Mene ne bi čudilo da jedan dan sam sebe sretan negdje na putu. E, tako ti moja glava. Ja... Šalu na stranu. Malo sam pratio Mamićeva gostovanja i na Face TV-u i ostalo. Jer realno zanimljivije je od bilo koje serije. I tamo je on iznio činjenicu, e sad iskreno ili neiskreno, odnosno je li istina, ne znam. No rekao je da grad od samog početka koči ideju novog stadiona, jer je ono njihovo zemljište i tako dalje. A onda ekspresno odlaskom Bandića, to jest dolaskom Jelene, bez ikakvog spominjanja u medijima, donosi se odluka o rušenju te raspisivanju natječaja za obnovu. Te se to iznosi u medije tek kada je sve gotovo. Sigurno i ova predizborna utrka za gradonačelnika Zagreba dosta utječe na ovo. No napokon se nešto pokrenulo. Idemo pogledati isječak iz gostovanja na HRT-u. Nadam se da neće HRT-ovci strajkat video, no ne bi i mogli, jer ćemo komentirati pa spada pod reaction video. Dakle, ovo je bio večernji dnevnik ako se ne varam. I evo što je rečeno. Mislim da smo proteklih 20 godina slušali različita rješenja, ali da je konačno došao trenutak da donesemo ispravnu odluku. Ja sam isto tako slušajući bilo građana, dala nalog za rušenje istočne tribine, tribine koja je zapravo nakon potresa neupotrebljiva. Njezina sanacija koštala bi previše. Mislim da je u ovom trenutku bolje tu tribinu srušiti. Mi ćemo kroz 10 dana također ići sa arhitektonskim natječajem koji će dati cjelovito rješenje za obnovu, mogu slobodno reći, za novi stadion. Ostatak videa možete pogledati na sport.hrt.hr. Znači reklama. Dakle, Maksimir ostaje idućih dana bez istočne tribine, a prema njenim riječima to je uvod za realizaciju kompletnog novog stadiona. No normalno ide se dio po dio, tribina po tribina, kako bi trebalo biti. Realno ne znamo i ne možemo znati kako će izgledati novi stadion. Odnosno, to bih mogli pretpostaviti kad bi znali točan budžet. Hoće li se rušiti i ostale tribine ili samo preuređivati, spuštati itd. Reakcija Ota Barića, poznatog hrvatskog arhitekta, je odmah odjeknula na Facebooku. Napisao je sljedeće. Ovo je stadion Dinama u originalu. Autor Vladimir Turina. Bez svih nakaradnih dodataka. Sjajan projekt za ono vrijeme. Kroz tjedan dva pokažemo kako bi to danas trebalo biti. Dakle, ovom riječi pokažemo. Očito on spada u tu priču, što je vrlo moguće i realno. Te ne bi nitko trebao imati ništa protiv. Njegove projekte možete pogledati na njegovoj stranici. Zanimljiv razgovor je vođen u 12. mjesecu, kada je član uprave Dinama Krešimir Antolić za Sportske novosti odao ekskluzivu, da bi Dinamo u slučaju gradnje novog stadiona igrao na stadionu u Sesvetama od 8000 mjesta, za koju je već donešena građevinska dozvola te je produžena do 2023. godine, a projekt stadiona je vrijedan 10 milijuna eura. A onda je napomenuo da bi realnija rješenja od toga bila Rujevica ili Osječki Pampas kad se završi.
čiji se radovi trenutno pri kraju. Dakle, u Dinamo je već razmišljano gdje će se igrati, dakle očito se znalo da kreću nekakvi radovi, no nitko od nas, pa tako i ja, nismo vjerovali u to. Idemo malo prolistati neke dostupne slike Maksimira da vidimo kako su to sve ljudi zamislili, te ćemo kasnije usporediti s gotovim projektom kada bude objavljen. Dakle, sigurno neće ostati jug, a ni sjever na ovaj način, jer ako će Novi Istok biti spušten i praviti se po modernom, kao što će i jug, odnosno kao što bi trebao, dakle, čisto sumnjam da će sjever i zapad ostati u ovakvom obliku, no sve ovisi o budžetu. Jedan od uzora bi sigurno trebao biti Allianz stadion, odnosno Rapido stadion iz Beča. Bečki stadion je kapaciteta 28.000 mjesta, natkriven je, ima odličnu akustiku. Gradio je se približno neke 3 godine, a košta je oko 50 milijuna eura. U ovim pričama u vezi Maksimira spominje se cifra od oko 70 milijuna. Dakle, zasigurno možemo očekivati u najgorem slučaju ovakav tip stadiona, te ovakav kapacitet, jer sve ostalo bi bilo bacanje novaca. A kapacitet sigurno između 25 i 40 tisuća mjesta, što je i dosta. Ekipa, to je sve od ovog videa. Čekamo daljnje vijesti i objavu projekta, pa ćemo i to prokomentirati. Žalosno je da se stvari pokreću tek u 2021. godini. No bolje ikad nego nikad. Zapratite nas na Instagramu @lažna9, tamo objavljujemo naše gole slike. Pretplatite se za još videa, besplatno je. Ako nas želite podržati, imate membership koji minimalno košta 10 kuna mjesečno pa nadalje. To je to, uživajte i pozdrav do nekog sljedećeg videa. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji!